Dobro vam večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u novi Art Klub. U večerašnjoj emisiji govorimo o manifestaciji Ci vuole un fiore, posvećenoj piscu Gianniu Rodariu. Odlazimo u Umag, gdje su nam predstavili novo obnovljenu kazališnu dvoranu i u Medulinu poznati najstariju Medulinku. Zajednica Taljana Pula organizirala je manifestaciju Ci vuole un fiore povodom 100. godišnjice rođenja talijanskog pisca Gianniua Rodaria. Zajednica Taljana je za cilj uzela promociju lika i dijela Gianniua Rodaria u 100. obljetnici njegovog rođenja. Želja nam je bila upoznati širu javnost sa njegovim djelima, ali ne samo s njegovim djelima, nego s onim što je on i bio. On je naime bio učitelj, novinar, pisac, ali nadasve borac za ljudska prava, za jednakost i slobodu, koju je promovirao upravo kroz davanje potpune slobode djeci i praćenjem njihovih potreba, što bi mogli jako lijepo danas inkorporirati u nove nacionalne kurikulume koji se bave upravo o tome. Upravo time. Zajednica Taljana zajedno sa Gradskom knjižnicom i čitaonicom pod visokim pokroviteljstvom konzulata Republike Italije u Rijeci, Talijanske unije, ali i grada Pule, dala si je jako puno truda i uspjela organizirati manifestaciju kojom smo upravo proslavili 100. godišnjicu rođenja Gianniua Rodaria kroz okrugle stolove, kroz razgovore o njegovim djelima, kroz analizu onoga ko je on bio i čime se on bavio, prvenstveno njegovim odgojno-obrazovnim radom, ali i stvaralačkim opusom koji jest namijenjen djeci. On je velikan dječje književnosti, kao što smo mogli čuti od profesorice Elis de Genge Jolić na samom otvaranju manifestacije, ali vrlo korisno pročitati ga i ovako iz neke perspektive kad smo već odrasli ljudi. Hvala Teatru Naranča koji je zaista se bacio u vatru skupa s nama. Naime, po prvi puta smo ponudili djeci online radionice, jezične radionice, naravno s temom Gianniua Rodaria, koje su Teodor Tijani i Luka Juričić sjajno odradili sa djecom dječjeg vrtića Rin Tin Tin, ali i sa osnovnoškolcima, trećim razredima Giuseppine Martinuzzi. Opet Teatar Naranča priredio nam je poklonio predstavu, autorsku predstavu Casa Rodari, kojom smo evo uveseljavali i uveseljavamo djecu tijekom ova 4 dana trajanja naše manifestacije. Treba reći hvala svim znanstvenicima, ženama, profesoricama Sveučilišta Jurija Dobrile koje su se prihvatile posla i koje su nam zaista pomogle u boljem razumijevanju i upoznavanju Gianniua Rodaria i njegovih djela, ali isto tako i odgajateljima dječjeg vrtića Rin Tin Tin koji su korona krizi unatoč, covidu unatoč, uspjeli tijekom evo, od svibnja do kraja listopada oformiti prekrasan projekt koji upravo slavi Gianniua Rodaria, ali naravno uvijek kroz interdisciplinarni pristup radu i djeci, tako da smo danas imali priliku čuti prezentaciju projekta koji je stvaran u fiksnom dijelu, ajmo reći, u zgradama našeg vrtića tijekom ljeta, ali i u ljetnom kampu na Stoji. Tako da smo kroz motivaciju Rodarijevih stihova i priča potakli djecu na razmišljanje, na promišljanje, na stvaranje i na istraživanje, što je izuzetno važno. Moram reći hvala i Petri Blašković koja se spojila danas online iz Osijeka da bi govorila o teatru, o kazalištu kao načinu odgoja i obrazovanja, alatu kojeg valja koristiti u odgoju i obrazovanju, koji je u stvari vrlo, vrlo važan, jer kazalište je od svojih samih početaka u stvari bio način da se ljude educira i odgaja nečemu. Tom nečemu, to je ono što mi danas zovemo naša kultura i naše ono lijepo. No kazalište od uvijek promišlja i razgovara o društvu i razvoju društva, tako da zaista jako lijepo. Preostaje nam zahvaliti se još jedan put svima.
na suradnji, na bliskosti i na jednoj prekrasnoj sinergiji koja se stvorila ovim projektom u ovo doba kad nije jednostavno organizirati manifestacije, ali evo, stožer nam je zaista izašao u susret, a mi smo stvarno bili jako, jako poslušni i držali se apsolutno svih mjera, tako da evo, hvala svima koji su nam bili dragi gosti i koji su bili s nama tijekom ova 4 dana. Ova godina se cijela slavi Rodari, diljem svijeta ću ja reći, tako da ste postali dio jednog velikog projekta. Tako je, mi smo se priključili jednom velikom projektu koji je promoviran od strane Republike Italije, naravno, kroz konzularna predstavništva i veleposlanstva, kroz Talijanske institute za kulturu u svijetu, tako da smo se priključili velikoj akciji koje su zaista osim Republike Italije ovdje i daleke zemlje i Brazil i Australija i Finska i Danska i naravno sve ostale europske zemlje koje su to htjele. Međutim, u COVID situaciji vidjeli smo da su se i oni prilagođavali online predavanjima i online aktivnostima. Međutim, koliko sam ja uspjela vidjeti, nitko nije radio online radionice za djecu, a mi smo u tome uspjeli, to nas zaista veseli. Ova godina bi sigurno bila zanimljiva i Rodariju za neku priču. Tako je, to je danas, isto takvu konstataciju je imala i Petra Blašković danas na njezinom predavanju, kada je rekla da bi kao prvo Rodari bio jako izuzetno ponosan što ga se toliko čita i toliko slavi u svijetu, ne samo u Republici Italiji nego u svijetu, ali je rekla da bi on zasigurno imao cijeli opus stvaralački i književni vezan za ovu situaciju i za ono što se nama događa. No međutim, treba u svakoj situaciji naći nove mogućnosti, nove načine učenja i mislim da smo stvarno pokazali da možemo i da želimo pronaći nove načine, a kako bi mogli stvarati i približiti našim Puležanima u ovom slučaju jednu književnu i umjetničku, ali i kulturnu poslasticu. Hoće li se ovaj projekt nastaviti? Projekt se u stvari u vrtiću nastavlja, jer djecu ne možete zaustaviti. Oni su krenuli i njih se ne može zaustaviti. Tijekom manifestacije smo kao zajednica išli u nabavku jednog tako pozamašnog kontingenta knjiga i djela Žane Rodarija koji su evo i ovdje u sali, ali koji će poslužiti u našoj knjižnici zajednice Talijana ne samo za djecu nego i za odrasle, tako da pozivam naše članove koji to žele da posude knjigu, da pročitaju i dožive Žane Rodarija kao ozbiljni i odrasli ljudi. Pretpostaviti je da su i osnovnoškolci danas dobili nekakve nove sadržaje i nove ideje, a isto tako vjerujem da smo zaintrigirali naše prijatelje iz Teatra Naranča koji će zasigurno nastaviti igrati ovu predstavu i predložiti ju i predstavljati i ostalim zajednicama Talijana iz Istre i Rijeke, a možda i šire. Luka Juričić i Teodor Tijan iz Teatra Naranča priredili su radionice. Da budem iskren, prvi put radim online radionicu, sve nekako bilo dosta, ajmo reći, napeto dok nismo shvatili koncept i funkcioniranje, međutim na kraju je jako dobro prošlo, jako smo zadovoljni mi s ove strane, mi u Čirkolu i djeca iz vrtića Rin Tin Tin i Talijanske osnovne škole s kojima smo radili, tako da imam neki osjećaj da je to jedan vrlo zanimljiv novi pristup jednom klasičnom obliku radionica, koji se inače, ta vrsta radionica smo inače prije radili, međutim to se uvijek radilo uživo, ali sad smo evo probali i online i vidjeli da jako dobro funkcionira. Kako ste približili Žane Rodarija djeci? Što ste napravili? Kako ste ga iskoristili? Pa ideja u principu je bila ne toliko analizirati i samog Rodarija, već nekako ući u srž stvaranja priče koje bi nalikovale pričama Žanja Rodarija. Ideja je neka bila da uz nasumične riječi uspijemo stvoriti jednu suvislu priču i djeci smo pokušali prenijeti poruku da uz puno kreativnosti i uz puno mašte mogu prepričati bilo kakvu priču sa bilo kakvim riječima. Igrat se sa riječima, igrat se sa radnjom, tako da na kraju su priče stvarno ispale onako malo, ajmo reći, uvrnute i sulude kao što je i sam Gianni Rodari znao pisati.
pa tu postoji jedna lijepa poveznica, a i to je jedan lijep način kako djeci predstaviti jednu mogućnost razvijanja vještina što se tiče samih prepričavanja i samih stvaranja priče. Današnje djeca znamo da su jako povezana za kompjuter, tako da njima sigurno bilo puno lakše ova radionica nego znamo ako imamo neke godine, ali i dalje je ta mašta, ta kreativnost jako, jako prisutna u svemu što se radi. Kazalište mislim da je jedna od tih medija koja stvarno djeci omogućava da malo više maštaju, malo više sanjaju. Apsolutno, kazalište je uvijek jedan medij koji djecu potiče na razvijanje kreativnosti i mašte. Da li to bilo uživo, u živom susretu u kazališnoj dvorani ili isto ovako preko online, što je ovo naše novo normalno, nekako je, ne postoji granica za maštu, za kreativnost, stvarno ne postoji granica ni u obliku tih novih medija, jer djeca će uvijek maštati, uvijek će imati neki svoj mali svijet i mislim da je teatar najbolje mjesto gdje se oni mogu izražavati, i što se tiče samog učenja kroz neki dramski studio ili samog gledanja predstave, mislim da to jako doprinosi njihovom osobnom razvitku što se tiče pogleda na svijet, pogleda na društvo oko sebe i malo, ajmo reći, micanje od, dobro, sad u ovoj situaciji se ne miču od kompjutera, ali i od tih pametnih stvari, u ovom trenutku nam je to čak pomoć. Međutim, uvijek je lijepo kada djeca iziđu, kada se socijaliziraju, kada izmjenju riječ, izmjenju iskustva, tako da ovdje smo uspjeli naći jedan balans, a bez da izgubimo tu kvalitetu edukacije putem novih medija. Odlazimo u MAG gdje je službeno otvorena novo obnovljena kazališna dvorana. Mi smo započeli obnovu dvorane upravo kako bi u ovoj malo čudnoj kriznoj godini ponudili nešto više našim sugrađanima. To je projekt koji je već dugo godina na stolu, ali smo nekako evo se okuražili ove godine i baš krenuli prvenstveno vlastitim snagama u rekonstrukciju nečega što smatramo da je kao neki mali dnevni boravak našega grada. Otišli smo korak dalje, tako da smo zaposlili i naše znači djelatnike ustanove Festom i gradske djelatnike. To je bilo, pa čak smo evo i kolegica i ja radili. Znači bilo je kao malo evo domaćinstvo koje je na neki način iz dana u dan razmišljalo kako bismo mogli tu dvoranu podići, šta bismo sve mogli staviti unutra, kako bismo mogli povezati povijest grada Umaga, znači sa imenom dvorane, kako bismo mogli jedan cijeli atri dodijeliti, odnosno posvetiti Umažaninu koji je to tako poznati crtač stripova. Tako da evo, pokušali smo zaista uzeti od svakog područja po nešto i napraviti dvoranu koja će biti ovako lijepa i mjesto gdje će se građani prvenstveno sretati i susretati. Dvorana je do sada bila poznata kao dvorana Pučkog otvorenog učilišta Ante Babić, ali sad je dobila značajno ime. Priča o gospodinu Antoniju Kozloviću biti jedna lijepa obiteljska priča iz umaške prošlosti. Antonio Kozlović i njegova obitelj, u biti obitelj iz, oni nisu baš iz Umaga, ali eto, to je umaška kampanja, da tako kažemo, područje Materade, točnije Cipijani, to je inače i teritorij pisca Fulvija Tomice. I to je područje dalo značajna imena i značajne osobe umaškoj povijesti. Jer se iz one ruralne sredine, obitelj Kozlović, koja je bila jedna snažnija obitelj koja se bavila poljoprivredom, trgovinom, prodajom svojih proizvoda, negdje krajem 19. stoljeća, točnije 1898. godine, kupuju na današnjem Trgu Slobode, ondašnjem glavnom umaškom trgu, tri zgrade, obitelji iz Forcina. Zgrade su bile, uglavnom, namjena je bila stanovanje i u prizemlju su imali svoje radionice i dućane. Znači, obitelj Kozlović kupuje te zgrade, useljavaju na prvom katu, biti, seli se obitelj Kozlovića, u prizemlju organiziraju već restoran i
prvi hotel Umaški u biti pokreću oni na onoj poziciji. Da bi ubrzo nakon toga, negdje oko 1920. s obzirom da je posao išao kako treba i razvijao se lijepo, oni su cijelu zgradu, stvari zgrade, prenamijenili onda i rekonstruirali za potrebe naravno turizma i hotela. U sklopu te rekonstrukcije tih radova u sam hotel osnivaju, pronalaze prostor i organiziraju kazališnu dvoranu koja je imala negdje oko 100 mjesta, znači jedno lijepo kazalište za Umag u ono vrijeme. Ono što je nama sada bitno u toj priči je reći da je u stvari ta obitelj bila jedan pokretač razvoja umaškog turizma već onda i da su imali jednu lijepu viziju, ono što mi danas stalno govorimo da treba spojiti doživljaje, dakle ne prodajemo samo more nego i gastronomiju i kulturu i sve to spojiti u jednu lijepu priču. Eto, početkom negdje 20. stoljeća je to već radila obitelj Kozlović, jer kako smo rekli, dakle, tu je bilo i kazalište. U tom kazalištu mi nemamo jako puno dokumenata kojima bi to, ali uglavnom ono što su sjećanje, što se prenijelo, znači uglavnom su se tu dolazili su glumci, kazališne družine iz obližnjeg Trsta i gosti su uglavnom isto tako bili, dakle, osobe koje su dolazile izvana pa su tu pratile i taj pomalo kazališnu ponudu, a u prizemlju je Šjora Nina, njegova gospođa Antonija, držala taj restoran koji isto tako bio nadaleko poznat upravo po tim njenim, pripremale uglavnom tradicionalnu našu hranu, dakle ono što je i danas, što mi vjerojatno uživamo u našim mineštrama, u pašti, u morskim plodovima i tako dalje, tako da se sad radi i dalje na istraživanju tog dijela i pronalazimo pomalo kuharicu gospođe Antonije Kozlović, tako da ta priča bude kompletna. Dakle, uglavnom zbog toga što je bio začetnik kako turizma i imao tu viziju spajanja i ponude kulturne i gastronomske u funkciji turizma, time je zaslužio i ovo, da tako kažemo, mjesto ovdje, tako da ne padne u zaborav ono što su te vrijedne obitelji iz umaške prošlosti imali nekakve snove, viziju, realizirali i pustili su te tragove do dana današnjeg u našem gradu. Uz Antonija Kozlovića još jedno značajno ime povezujemo s gradom Umagom. Gospodin Atilio Mike Luci je jedna druga naša, da tako kažem, stranica umaške povijesti, osoba koje su iz malog Umaga otišle u svijet i ostvarili značajne rezultate, a naš Umag, u našem Umagu je baš u redu da se onda ta priča i predstavi i da javnost upozna naše umažene iz prošlosti. Obitelj odlazi 1943. iz Umaga, odlaze u Napulj i on je u Napulju u biti odrastao, tamo je završio fakultet, studirao arhitekturu i život ga onda nakon toga vodi daleko u Afriku, gdje je kao arhitekt radio negdje do kraja 60. godina, kad se vraća natrag u Napulj. Znači, vraća se u Napulj, imao je već preko 40 godina i tada u biti daje zaokret svom životu, jer umjesto da se nastavi baviti arhitekturom, okrenuo se onom što je bila njegova ljubav, a to su bili crtanje stripova. I bez obzira što je to tako kasno otišao u te vode, ostavio je iza sebe vrlo veliki rezultat je ostvario, jer je krenuo odmah vrlo uspješno surađivati sa svim najvećim dječjim časopisima i izdanjima u Italiji, za koje je crtao i brojne likove u biti kreirao, ali ne samo za dječje časopise, već i za odrasle, tako da će ostati stalno zapamćeni neki likovi kao što je Petra Šerija, to je jedna prelijepa žena koja je bila, ajmo reći, jedan James Bond u suknji. Znači, tu je bilo jako puno avanture, egzotičnih krajeva, raznih priča, kao što je mornar Rosso Stanton, kao što je pilot Erik i brojni drugi. Ali nije to bilo samo tako tih novih avanturističkih priča, nego je i za značajne časopise ili izdavače isto tako crto i druge priče, kako su bile i narudžbe, na primjer, ali prekrasna je njegovo
ostavio za sebe Manu Frank biografiju Ane Frank u stripu, priču Titanik je osliko, znači pretvorio u strip, a isto tako surađivao s autorom Dilana Doga, za kojega isto stvario jedno dvije epizode Dilana Doga, i možda je baš po tom Dilan Dogu u biti kod nas najpoznatiji, iako kažem, bilo je tu jako, jako puno drugih radova i drugih priča. Tako da je ova mala prostorica na izlazu našeg učilišta u biti posvećena njemu. Ono što se danas radi, znamo da je u Napolju ima jedan lijepi natječaj za strip crtače, jedan međunarodni natječaj koji nosi njegovo ime, jedna je ulica njemu posvećena, i mislim da ćemo u skoroj budućnosti pokrenuti i mi radionice, dakle crtanja stripa za mlade, tako da s obzirom da je to jedna uvijek vrlo interesantna grana umjetnosti, imamo poveznicu s obzirom da je on upravo iz Umaga, tako da ponudimo novu kulturnu aktivnost, možda osvježimo te naše ponude u Umagu, a isto tako odamo počast jednom Umažaninu kojeg je život odveo eto tako po svijetu, ali ostvario značajan rezultat. Najstarija medulinka, Ladonja s Medulinske place, proglašena je hrvatskim stablom godine 2020. osvojivši među 8 stabla iz cijele Hrvatske, koje je ušlo u finale, premoćno najveći broj glasova, 9372. U petak 6. 11. saznali smo rezultate. Nije bilo onog okupljanja kako bi to inače bilo, nego putem interneta u jednom Zoom sastanku svi kandidati zajedno sa javnom ustanovom za zaštitu prirode Dubrovačko-neretvanske županije okupili su se na internetu i proglašen je pobjednik. Taj countdown, kako bismo rekli, kao u Eurosongu, od 8. mjesta pa do 1. svima nam je onako dao malo trenutak uzbuđenja, i zaista na kraju kada se ispostavilo da smo upravo mi, odnosno naša Ladonja, pobjednica, evo, veselju, mislim, svih nas nije bilo kraja. Evo, jeste li očekivali da će Medulinska Ladonja ovako premoćno pobijediti u natjecanju za hrvatsko stablo godine? Pa moram priznati da nisam očekivao ovoliku premoć u pobjedi, dakle gotovo duplo više glasova od drugo plasiranog stabla. Evo, stvarno moram se zahvaliti svim našim mještanima, ali ne samo naših mještana, jer naših mještana nema toliko koliko smo glasova dobili. Dakle, dobili smo podršku diljem Hrvatske, evo i Zagreba. Evo, zahvaljujem se i našoj Vidi Demarini koja je imala izuzetno veliku i srčanu akciju u Zagrebu vezano za svoju Ladonju ili Ledonju. Tako da, evo, oduševljeni smo, uzbuđeni, evo, sad se takmičimo za najstablo godine u Europi. I evo, zaista mislim da Medulinci, svi prijatelji Medulina mogu biti ponosni. Tako bi život uz Ladonju na Medulinskoj placi ponovno mogao živjeti uz nove aktivnosti priče dogodovštine. U prijavi na natjecanje za hrvatsko stablo godine to smo istaknuli, da ona zaista je dio ove zajednice i da živi na placi sa svojim mještanima kroz cijeli period godine, tako da sve ono što se tradicionalno odvija od većih i manjih manifestacija ne može proći bez place i bez Ladonje, odnosno Ledonje, kako reču stari Medulinci. Ja bih iskoristila priliku zahvaliti svima koji su dali podršku na bilo koji način, bilo da su zaista glasali za našu Ladonju, bilo da su širili tu vijest, informaciju, ili su se uključili u akciju tako da su bili akteri poput gospođe Aurelije Peteh ili generala Ivana Miškovića ili djece iz našeg dječjeg vrtića Medulin Malih Leptirića koji su došli na placu, koji su pozvali ostale da se uključe u akciju, i mislim da je pobjeda i taj rezultat koji je fantastičan. Dakle, od 23.380 glasova Ladonja je dobila 9373, lijepa brojka, skoro pola, a ostalih 7 kandidata, dakle, se onda reda prema manjim brojkama. I evo, to je to, znači taj primjer zajedništva u kojem su i naša zajednica, ali i izvan tih lokalnih okvira u Hrvatskoj disali za to jedno stablo koje ovdje u ovoj zajednici zaista je bitan simbol. Uvijek nam je želja oživjeti Medulinsku placu, radimo na tome, pokušavamo od raznim projektima je oživjeti, i upravo je i Ladonja svjedok svih događaja i dosadašnjih, ali vjerujem od sada nadalje će Medulinska placa još više zaživjeti upravo zahvaljujući našoj Ladonji. Primate li neku feštu u njoj u čast?
Pa fešta će biti onako u ograničenim uvjetima, evo, zbog poznatih problema, ali u svakom slučaju, evo, predlažem da svi skupa doma nazdravimo, da se preveselimo za našu Ladonju, za promociju tako jedne pozitivne akcije i inicijative, gdje u biti promičemo i očuvanje općenito naših zelenih prijatelja u urbanim područjima, koje su izrazito bitne. Evo, stvarno ne možemo zamisliti Medulinsku placu bez Ladonje i njenog prijatelja Murvača, naravno, ali placa ne bi bila placa bez Ladonje. A to je, vjerujem, i svugdje tako, u svim gradovima, i zato je bitno očuvati ovakve stoljetne prijatelje i čuvare tradicije i općenito povijesti i tradicije našeg kraja. Priznanje plaketa za laskavu titulu kraljice hrvatskog stabla za 2020. godinu treba stići na adresu općine, a uz novu titulu Ladonja s Medulinske place dobila je još jednu posebnu nagradu. Partner samog nacionalnog koordinatora je Šumarski fakultet i doći će njihovi stručnjaci, dakle to je krovna organizacija, da tako kažem, ustanova u Hrvatskoj koja se bavi upravo očuvanjem stabala, da li u urbanoj sredini, da li u šumama. Oni će napraviti isto jedan poseban poklon, da tako kažem, jer će sa svojim instrumentima i sa svojim stručnicima doći, reći nam di smo, šta smo i što nam je činiti da bi u buduće ova Ladonja bila sjaj ove place, ne samo za vrijeme novogodišnjih blagdana, nego narednih 200, 300 i više godina. I s njima ćemo, znači, napraviti taj jedan korak naprijed prema onome što slijedi, a to je natjecanje za europsko stablo godine, kojem se svi veselimo, i sada je malo će biti zatišje dok pripremamo cijelu tu novu priču, a koja će se odviti u veljači 2021. Dakle, jedan korak više, automatski smo mi pobjedom postali kandidat Hrvatske za europsko stablo godine i tada ćemo opet pozvati ljude da podrže, dakle, što više mogu upravo Ladonju, i tada će se odvijati u drugom mjesecu, dakle, razno razne aktivnosti koje će dati veću vidljivost. Pozivamo i vas, naravno, da to cijelu tu priču onda i podržite. Evo, to ljude cijele Hrvatske onda. Naravno. Dakle, ako smo sada mogli dobiti 9300 glasova, što je definitivno više od broja mještana u općini Medulin, nadamo se da kao jedini kandidat iz Hrvatske ćemo tada dobiti podršku cijele zemlje i to bi bilo to, jer onda ćemo zaista moći uzdignuti iznad tog nacionalnog okvira na europski. Ako pobijedimo na tom natjecanju, pa mislim da ćemo svi zajedno stvarno moći napraviti veliku, veliku feštu. Biće to i svekolika promocija općine Medulin na prostoru EU. I to ne samo kao poznate turističke destinacije na hrvatskoj obali, nego i kao zelene općine koja radi na promicanju i očuvanju svog okoliša. Ovo je i turistička, politička, ali mislim ona geostrateška promocija Medulina i na kraju Republike Hrvatske u Europi. Jedna zaista pozitivna priča, jedno mjesto okupljanja svih generacija Medulinaca kroz povijest, i evo, mislim da je stvarno zaslužena pobjeda i da ćemo s guštom predstavljati Medulin i Republiku Hrvatsku u Europi tamo negdje u veljači sljedeće godine. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnjeg Art kluba. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nove.